Kakva godina je iza nas? Izazovna, uzbudljiva, ali i odlična za postavljanje temelja naših uspjeha. A kažem naših jer tu mislim na sve vas, jer bez vas nema ni ovog kanala. I prije nego se okrenemo novoj i vjerujem ništa manje uzbudljivoj godini, fokusirat ćemo se na one lijepe stvari i ovo ne radim danas radi neke samohvale, jer svi vi koji me pratite neko vrijeme znate da nisam takav. Nego ovo je osvrt na 2023. godinu da vidimo što smo učinili dobro i što smo mogli učiniti bolje, pa da je ispratimo sa stilom. Spremni? Pa krenimo! Ipak, prije nego krenemo dalje, ja ću prvi priznati da je bilo i pogrešnih procjena. U početku ove godine sam smatrao da ćemo rasti više u prvoj polovici godine i da će nam se dogoditi scenarij nešto kao što je bio 2019. godine. I da ćemo imati ranije jednu mini altcoin sezonu i Ethereum da će ranije početi rasti. I vjerojatno ću imati još puno pogrešaka, ali moram priznati da sam jako sretan kad vidim da su ove godine one ipak bile u manjini. Pa idemo vidjeti kako je počelo. Rekli smo na kanalu u videu uvjerenje kod cijena kriptovaluta još 23.1. ove godine da je tržište prejako u uvjerenju da idemo još prema dolje, a u drugom mjesecu ove godine u videu 3 važne stvari za cijenu Bitcoina, da je velika vjerojatnost da je ono najgore iza nas i da tržište pokazuje snagu. Te smo rekli da će zbog sezonalnosti, točnije u videu kriptovalute i sezonalnost, inflacije i recesija, rekli da je 3. godina mandata predsjednika u SAD-u najbolja za američka tradicionalna tržišta za koja znamo da imaju veliki utjecaj na Bitcoin i kripto tržište. Jedan od ciljeva ovog kanala je prenijeti komplicirane stvari iz svijeta kriptovaluta na što jednostavniji način i kao što sam rekao da sam u početku mislio da će altcoini početi prije skakati, u 4. mjesecu ove godine dijelim cijenu Bitcoina u ovisnosti sa sentimentom tržišta na 3 zone. Negativnu, neutralnu i pozitivnu i iznosim jasno mišljenje da altcoini neće početi u većini skakati sve dok Bitcoin ne uđe u takozvanu pozitivnu zonu, prebaci granicu iznad 30.000, preciznije $31.500 i upravo nakon što je Bitcoin prebacio tu cijenu u drugoj polovici 10. mjeseca neki altcoini su tek tada postavili dno. Posebno mi je drago da smo od 100. kripto pregleda upravo jednostavnom metodom koristeći povijesne cijene predviđali smjer i nekad cijenu Bitcoina svaki prvi kripto pregled u mjesecu za naredni mjesec. Većinom su pogađali smjer kretanja, a nekad i jako blizu cijenu. Čak i 5. mjesec koji je bio pogrešno procijenjen nije bio ni blizu toliko negativan kao što su mnogi drugi očekivali. Ovdje neću nabrajati svaki pojedini kripto pregled u mjesecu, no onaj tko želi slobodno ih može pronaći u playlisti. Također me veseli da sam na jednostavan način približio zajednici na ovim prostorima R-hodl ratio i hash ribbon signal koji se i ovaj put pokazao kao nepogrešivim na tjednom prikazu, ali i iznio moju teoriju kada će na osnovu DXY indeksa kriptovalute eksplodirati, odnosno kada kreće kripto groznica koji je još uvijek aktualan, ali naravno nema garancije da će biti baš tako. Što se altcoina tiče, iako mi je žao što nisam stigao pokriti više altcoina sa vama, kada pregledavam prošlu, odnosno ovu godinu, bilo je tu stvarno zanimljivih situacija. Objasnio sam zašto sam kupio XRP samo tjedan dana prije nego je skočio. Rekli smo da će cijena Litecoina vjerojatno pasti bez obzira na njegov halving i da je to price in događaj. Razbili smo food oko Solane i FTX-a i rekli smo da je gala kada je krenula drama oko nje zanimljiva za potencijalnu kupnju. Čak i root protokol za koji sam radio analizu potpuno volonterski, dakle na osnovu zahtjeva pretplatnika i koja nekima nije bila srcu draga, rekao sam da bi i kada cijena mogla skočiti, pa pogledajte i usporedite što se i kada i kako dogodilo. Skinuli smo dno za Osmosis kada nitko nije govorio o toj kriptovaluti i pričali o Tao kad je bio ispod $60.
U ovoj godini smo napustili ime kanala Win2be-well i napravljen je rebranding u Kriptoevolucija sa željom da zajedno napredujemo i rastemo u ovom izazovnom kripto okruženju. Objave su češće, broj pretplatnika je u stabilnom porastu, radim transparentno, među vama sam stekao i neka divna poznanstva, ali i podršku drugih kripto kanala sa ovih područja, zato ovim putem posebno pozdravljam i zahvaljujem se kanalima Kriptomanija, Kripto Prevare Balkan i Kripto Eagle. Nadam se da ćemo jedni drugima i dalje biti podrška. Također ću još jednom napomenuti da je svatko tko radi iskreno i sa dobrim namjerama bio i uvijek će biti dobrodošao u Kriptoevoluciju. No, osim što sam jako zahvalan i sretan što ste mi dali svoje povjerenje, veseli me i to što ste tako aktivni. Znamo dobro da ovo nije veliki kanal po broju pretplatnika i iznimno me veseli što imamo toliko veliki broj lajkova, šerova, komentara u odnosu na broj pregleda. Legende moje, hvala vam. S druge strane sam iznimno i ponosan jer mnogi voditelji projekata, odnosno različite kripto kompanije, projekti, kad vide koliko dobar odaziv svog communitya je na ovom kanalu, vrlo rado posegnu u džep i nude novac za promociju svojih proizvoda i usluga. I s ponosom mogu sada javno potvrditi da sam u ovoj godini odbio minimalno nekoliko tisuća eura i da za promociju nisam uzeo ni centa. Jedino što sam javno promovirao u ovoj godini, a možete i sami provjeriti, su Tangem novčanik gdje dobivamo naknadu po korištenju koda ovog kanala i BitGet mjenjačnicu gdje dobivamo proviziju za korištenje affiliate linka. Ujedno sam u oba slučaja njihov aktivni korisnik i dalje ih sa zadovoljstvom preporučujem i dalje. Ako u budućnosti neka kompanija ili projekt postane i sponzorom ovog kanala, to može biti onda i samo onda ako bude u skladu sa onim u što mi vjerujemo, sa transparentnošću. Dakle, ako kanal bude ikada primio neki iznos za promociju, javno ćemo to i objaviti na kanalu. Za kraj se želim zahvaliti svim članovima kanala, svim pretplatnicima i svima vama koji gledate, lajkate, šerate, komentirate, pridonosite na bilo koji način i dajete mi vjetar u leđa. Zajedno ste uz moje uspone i padove što mi omogućujete da učinim ovaj kanal jednim posebnim i još boljim mjestom za sve ljubitelje kriptovaluta, a vjerujte mi, bit će još bolji u 2024. godini. Zato, drage moje kripto legende, želim vam u prvom redu puno zdravlja, puno uspjeha na svim poljima. Čeka nas jedna uzbudljiva i izazovna godina, pa ako treba i za nju vam solucija, tu je Kriptoevolucija. Zato ne zaboravite stisnuti like i pretplatite se na kanal ako još niste, da ne propustite budući sadržaj. Hvala na vašem vremenu. Vidimo se u nekom drugom videu, a sve najbolje u novoj 2024. godini od srca vam želi vaš Dejan.